Uvaženi predsjedniče, poštovani prijatelji, dobar dan i dobrodošli. Moja velika čast i zahvalnost predsjedniku Tadiću, što je jedini predsjednik jedne političke partije koja se odnedavno pojavila na političkoj sceni u Srbiji, koji je našao vremena u ovoj kampanji da poseti Pirot i Piroćanci. Ja mu od srca se zahvaljujem i želim mu dobrodošlicu u Pirot i predsjedniku i njegove ekipi koja je danas na putu, dakle da obiđe ovaj deo Srbije koji mnogi dolaze danas, prolaze, ali je jedini predsjednik koji je našao vremena i došao, dakle, u Pirot, što znači da mu ovaj grad i Piroćanci mi posebno dugujemo jednu zahvalnost.